Dobar dan. Ja sam Ljubica. Ja sam Meša Golić i mi smo iz Učeničke zadruge Lovraki. Osnovna škola metalurgije. Postojimo 2006. godine. Bavimo se izradom uporabnih i ukrasnih predmeta. Od glazirane keramike, naravno. A sada možete slobodno proći kroz hodnik i vidjeti naše predmete radove. A ovo je naša školska knjižnica gdje su izloženi naši, a i prijašnji radovi od prošlih generacija koji su naravno prelijepi na policama za vidjeti, a i ovako za koristiti. Kao za svijeće, za ključeve, a i ovako samo kao ukras. Evo nas u Učeničkoj zadruzi, ovo je naš radni prostor i sad ću vam pokazati postupak rađenja ukrasnih predmeta. Prvo je rezanje. Prvo što se treba napraviti, kao što je rekla, treba se izrezati. To radimo na jednostavan način, tako što uzmemo najobičniju žicu i izrežemo. Nakon što imamo dobar komad gline, maknemo i raščistimo prostor. Uzmemo dvije klipice koje će nam biti nekakve granice. Komad plahte kako nam se glina ne bi zalijepila za stol. Stavljamo glinu i krećemo valjati. I također ove graničnice nam služe kako bismo dobili finalnu ili nekakvu debljinu gline kakvu želimo imati. Imamo dvije vrste. Ovo je industrijska, ona je rađena preko stroja, a ovo su stare koje su žene prije plele. Ovo je najstarija, stara je oko 100 godina i nju najviše čuvamo i cijenimo. Ovo je kukičasta. To je čipka, oni su je služili za ukras kao na stolu, a mi je služimo kako bi otisnuli glinu. Evo, ja sam se trenutačno odlučio za dvije vrste čipke koje ću kasnije izrezati. Ovako nekako, nekako možda drugačije, ali ću uglavnom izrezati tako da se može vidjeti, tako da se mogu vidjeti oba dvije vrste čipke. Ali prije toga prvo se mora razvaljati kako bi se dobio otisak u glini. Evo, sada ću podignuti čipku i vjerojatno će vam odmah biti vidljiv otisak. Zatim, nakon što smo dobili otisak, uzimamo model koji ćemo staviti otprilike nekako da obuhvaća oba dvije, budući da smo uzeli dvije. I utisnuti sve dok naravno ne prođe na drugu stranu. I ovdje kako bismo dobili nekakvu vrstu oblika na ovaj tanjurić, koristit ćemo staru lampu, jednostavno veoma, postavit ćemo ovako i pritisnuti sve dok komad gline ne poprimi taj zakrivljeni oblik lampe. Nakon što se glina osuši, nakon par dana, onda ih ovako ravnamo i dobivamo neki željeni oblik, s tim da ove stranice ravnamo i da ne budu tvrde, to jest oštre onako. Ravnamo ih. Uzimamo brusni papir kako bi stranice bile glatke. Kako je bile glatke. Sada stavljamo, kad je već osušeno, obrušeno stavljamo na pečenje.
sada stavljamo na pečenje i pečemo od 600 do 900 stupnjeva Celzija. Ovo je finalno, pečenjem gline dobili smo keramiku, glinu uzimamo isključivo petrinsku, kao što vidite glina je promijenila oblik. Boj! A za glaziranje koristimo prah koji je u biti zdrobljeno staklo. Sada nakon što smo dodali vodu možemo krenuti pripremati smjesu za glaziranje. Sada nakon što smo dobili glazuru uzimamo željeni komad keramike i umačemo u glazuru. A na određenim predmetima, kako bismo izbjegli to da se zalijepe u podlogu tokom pečenja, glaziramo ih samo sa jedne strane. Nakon glaziranja stavljamo opet na pečenje od 950 stupnjeva do 1200. Onda dobivamo ovakav prekrasnu glazuru. Imamo već ovdje neke dovršene radove. S tim da ovo može biti za sol, za šećer ili za tako nešto u kuhinji. Ovo može biti za neke kovanice ili tako nešto. A ovo može biti opet za neke svijeće, s tim da je jako lijepo kao ukras na policama. Lijep pozdrav iz Petrinjske zadruge Lovrek i Odeše. Juraja i naše mentorice Ivane Štrabulja. Bok!